Spojiti ugodno s korisnim i pritom se družiti, druge educirati, a ponajprije i humanitarno djelovati i pomoći onime u potrebi, želja je organizatora izložbe Akterfest, koja se otvara u srijedu 2. listopada na Zagrebačkom velesajmu. Koja je veza ljubitelja egzotičnih životinja i humanitarnog rada? Pogledajte u sljedećim minutama. Zmije, gušteri, kornjače, ribe i pauci zaposjet će sljedećeg tjedna kineski paviljon Zagrebačkog velesajma. Počinje tradicionalna humanitarna izložba Akterfest. Spoj neobičnog hobija i želja za humanitarnim djelovanjem prije 9 godina okupilo je na jedno mjesto mnoge zaljubljenike u egzotične životinje. Dakle, Akterfest je prvenstveno izložba edukativna akvaristike i teraristike, na kojoj mi donesemo svoje kućne ljubimce, predstavljamo javnost i educiramo javnost o tome što mi držimo kod kuće, a sve to skupa ima humanitarnu komponentu. A to humanitarno djelovanje od početka je temelj svakog aktera i tako punih 9 godina. U tom razdoblju pomogli su mnogim ugroženim obiteljima i raznim ustanovama diljem Hrvatske. Zadnjih nekoliko godina surađuju s Domom za nezbrinutu djecu Svete Terezije od Malog Isusa sa Zagrebačkog Vrhovca. Ove godine smo za partnera u humanitarnim svrhama odabrali Dom za nezbrinutu djecu na Vrhovcu. S njima smo već godinama ostvarili jednu izvrsnu suradnju. Svo svoje slobodno vrijeme, stotinjak akterovih volontera posvetilo je tome da ovaj svijet učini boljim mjestom. Na patnju najmlađih nisu mogli ostati ravnodušni. Iz tog razloga smo odlučili i ove godine, kad ćemo imati najveći akter do sad, pomoć u principu da napravimo nešto za taj dom. Mislim, bar moje neko stajalište, da čovjek je zadovoljan kad može nekom pomoći. To je najljepši dio ovog posla. Najljepši dio ovog posla je kad znamo da možemo nekome pomoći, da će nekome biti lakše vis-a-vis tog našeg truda koji smo uložili u ovaj projekt. Akterfest održava se u kineskom paviljonu Zagrebačkog velesajma od srijede 2. do nedjelje 6. listopada. Skupite hrabrosti i posjetite ovu vrijednu humanitarnu izložbu. Pozivamo vas na ovu izložbu i opraštamo se od vas, dragi gledatelji. Do sljedećeg susreta, neka vas prate mir i dobro.